49, 50, 51, 53, 55, 57 i 59. Thank you.
super, hvala. Broj 23, 23, Orna Kraljević i Bruna Paleček.
Palić i Kara Živković. Thank you.
si slušala njega, a ti nju, ne slušaš mamu, a baku? Tak, baku ne baš, a? A tatu? Tatu da, dobro. Jel pečeš kolače? Jel on peče kolače? A ti pečeš kolače? Super. Jel kostim ne? Jel te volim taj kostim ne? To te žuja negdje. Super, evo, sve smo saznali svima. Opa, evo ga, imam rezultate ovdje. Jeste li spremni? Hoćete se ljutiti ako niste pobjedili? Hoćete biti sretni ako pobjedite? Ajde, super. Sedmo mjesto osvajaju s brojem 23. Borna Kraljević i Bruna Paleće. Molim ja, veliki česak. Šesto mjesto s brojem 20. Ivan Ernest Matković i Dorotea Matijević. Evo, dobit ćete i diplome. Sve. Za uspomenu doma na frižideru. Napeto, vidi ga, počelo se na ovo i goljiti ovdje, sve je napetije. Peto mjesto, zbrojen 24, Sven Vukević, Lara Vukević. Prosto klub Tik. O, dolazimo do četvrtog mjesta, četvrto mjesto, drvena medalja, zračna medalja, tako zvana, jer nemamo ni drvenu. Malo su iz gimnazije. A sa treće mjesto i brončanu medalju i diplomu i vječnu uspomenu na ovo natjecanje dobivaju s brojem 19. Jako je potrebno Lara Kolarić Istra. Evo ga, možemo i na prijestolje lijepo sjesti. Ajde, molim sve ove koji sam pročitao, stanite tamo malo iza ovih, samo da se mogu slikati, da ih može mama i tata vidjeti iz publike uloviti na dobru fotku. Stanite tu malo iza, dva koraka iza, evo. Super. Drugo mjesto i srebrne medalje. Oh, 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 i diplomice dobivaju stroje. Čestitajte si, to je lijepo. Svi ste dali sve od sebe, svaka čast, došli ste u finale, odlično, vježbajte i dalje i bit će još rezultata, bit će još dobrih natjecanja, bit će još svega. Samo tako dalje. Jel da? Tak je. Ajmo, molim se, veliki pljesak za sve mlađe juniore. Hvala. Plesali su, ko znaju. Ali neki zmajevi koji lijepo plešu, to mislim. Oni plesni zmajevi. Super. Samo da vam pitam mladicu. U 1 sat, u 13 sati nastavljamo dalje. To vam je, evo ga, ravno 13 minuta pauze. Imate 13 minuta, možete ići... možete u 13 minuta, možete ići na WC, možete popiti vode, možete pojesti nešto ako brzo jedete, možete se grliti, čestitati ekipi, pitati kak su. U 1, u 13.00 idemo dalje. A 13.15, oh, onda imate 27 minuta. U 13.15 idemo dalje, we are continuing at 1.
1:15. So at 1:15 we will continue with the program. Nastavljamo u 1:15. A sada naš DJ Luka, evo, šiša je, nije, nema ga. Onda ti pusti nešto, ali dobro.